Poštovani gledatelji, pozdravljamo vas u još jednoj emisiji Bez uputnice. Današnja tema će biti homeopatija i homeopatsko liječenje, pa mi dopustite da pozdravim našu današnju gošću, doktoricu medicine Sanju Žamić. Doktorice Žamić, dobar vam dan. Dobar dan. Evo, prirodno liječenje je vrlo popularno i ljudi na nekakav način sve više nekako pribjegavaju njemu. Homeopatija je, ako se to tako može reći, jedan dio prirodnog liječenja. Pa možete li nam reći što je zapravo homeopatija? Točno, to je jedan dio prirodnog liječenja koji je po učestalosti korištenja drugi u svijetu. To su podaci Svjetske zdravstvene organizacije. Prvo je kineska tradicionalna medicina, akupunktura je isto herbalna medicina. Zatim je homeopatija, tako da je veliki broj populacije u svijetu koristi. U Hrvatskoj nešto manje jer je manje poznato, ali mi imamo više od 100 godina tradicije jer svi liječnici koji su prije studirali u Beču i Pragu bili su upoznati sa ovom metodom, njemačkom metodom liječenja. Kakva je pozicija homeopatije kod nas, evo konkretno u Hrvatskoj? U Hrvatskoj se borimo već 20 i više godina da se prizna jedan status i da se odradi ko može raditi ako ne homeopatiju. Idealno je da je to doškolovanje nakon neke medicinske struke, bilo medicinskog fakulteta, idealno bi bilo da se liječnici bave homeopatijom, ali i u Njemačkoj postoje Heilpraktiker i tako i kod nas je dozvoljeno da rade i oni koji su završili studij homeopatiju u trajanju od 2 do 5 godina. Evo, u čemu se zapravo sastoji edukacija iz homeopatije? Znamo da se na medicinskom fakultetu uče nekakvi predmeti o čovjeku, o bolestima. Što se zapravo izučava u homeopatiji? U homeopatiji oni koji već imaju medicinsko predznanje uče samo homeopatiju, a oni koji dođu kao bez tog predznanja moraju završiti medicinski dio i ispolagati medicinske ispite, znači isto anatomiju, fiziologiju, da bi znali pročitati nalaz i da bi znali kontaktirati s pacijentom, komunicirati, objasniti dijagnozu itd. Nakon toga slijedi učenje o 4000 lijekova. To je ogroman broj podataka, svaki lijek ima svoj opis. Lijekovi se uče na specifičan način, ne kao u klasičnoj medicini, nego svaki lijek ima opis kako djeluje na psihu, kako djeluje na pojedine dijelove tijela, na glavu, na ruke i tako. Da li osoba koja treba taj lijek ima proljev, da li ima neke žudnje recimo za hranom, pa želi jabuke, pa želi jagode, pa želi gratati zid. U svakom slučaju, jedan dio farmakologije se na takav način primjenjuje kao i kod konvencionalne medicine. Točno. A u čemu je zapravo onda razlika između takozvane tradicionalne medicine i homeopatije? Pa tradicionalna medicina je mlađa. Dakle, homeopatija je neki dio tradicionalne medicine. Ovo što mi sad želimo reći je školska ili klasična medicina koja se zadnjih 50 godina bazira na upotrebi antibiotika gdje su imali izvrsne rezultate. Danas kad dolazi do problema u korištenju antibiotika vraćamo se i oživljavamo ove druge prirodne metode. Sama homeopatija vam se koristi na ovaj isti način preko 200 godina. Dakle, doktor Christian Samuel Hahnemann je ustanovio način na koji se ona koristi zadnjih 200 godina. Imao je izuzetne rezultate u liječenju malarije. Kasnije je testiranje došlo do toga da može liječiti čitav spektar bolesti, znači od fizičkih, od nekih prehladica, pa sve do psihičkih bolesnika. Evo, obično u tradicionalnoj medicini sve što ima nekakav završetak patija sugerira na nekakvu patologiju, nešto što je bolesno. Zašto je taj naziv, mogli smo to reći na početku, zašto tu postoji taj naziv? Pa zato što to znači bol i mi kažemo patim, pa se onako možemo našaliti kad patim, dajte mi homeopatiju. Da, a i homeopatiju. Znači sličnim. To je naziv koji objašnjava da koristimo princip o kojem su pričali Aristotel, Platon, Hipokrat. Dakle, kad imamo neku bolest, da se slično treba liječiti sličnim. To su nekakva načela. To su načela, to je zakon koji mi primjenjujemo. Znači, ako pacijent pokazuje neke simptome, daj mu lijek koji, ako daš zdravom pacijentu, izaziva te iste simptome. Vrlo jednostavno. Znači, ako ja popijem kavu, na primjer, dobijem nesanicu, znam da mi je to lijek za nesanicu za čovjeka koji pati od nesanice. U čemu je specifično zapravo homeopatskog liječenja? Po čemu je njegova glavna karakteristika? Idealno je zato što nema nuspojava, nema kontraindikacija, blago djelovanje. Ukoliko je homeopat dobar pa odmah može odrediti lijek, što je najteže u homeopatiji, onda problemi kao gnjojna angina ili neki mogu proći u 1 do 2 dana. Znači, čak može djelovati brže u određenim situacijama nego
antibiotik. Ono što je meni privuklo homeopatiji je da djeluje i da postoje lijekovi za neka stanja koja nisam naučila u okviru svog školovanja konvencionalnog, a ta stanja su, na primjer, neurodermitisi, alergije i tako jedan cijeli spektar problema, upalna stanja, ubrzava recimo cijeljenje ozljeda, pa izvrsna kod sportaša jer oko 70% ubrza proces iscijeljenja tijela. Znači, homeopatija djeluje na ono što je zdravo u organizmu da radi brže i jače i da tijelo se brže popravi. Evo, kad zapravo na nekakav način doći kod homeopata? Kod liječnika idemo kad nas nešto boli, kad patimo, kod homeopata dođemo u situaciji kad imamo nekakvih tegoba. Kako izgleda zapravo ta dijagnostika? Kako liječnik homeopat zapravo pristupa pacijentu? Pacijent uvijek na isti način. Prvo je uzimanje anamneze, što mi u homeopatiji zovemo intervju. Znači, prvo treba porazgovarati s pacijentom i otkriti da li su problemi koje on ima zaista realni ili ih on umišlja. Meni je svejedno, on dakle ima problem. Taj intervju može trajati i do sat vremena, ponekad i do 2 sata ako se otkrije neki dublji problem. U homeopatiji imamo jedan stav da je uzrok svih bolesti jedna blokirana emocija koju pacijent ne može ispoljiti. Tako da moramo istovremeno tražiti uzrok u psihološkom, emocionalnom i mentalnom poremećaju i onoj simptomatologiji koju vidimo možda na površini, na fizičkom tijelu. Konvencionalna medicina je definirala nekakve svoje dijagnoze, postavila je njihove nazive. Postoji li možda nešto što je specifično, nekakvi nazivi stanja, odnosno problema bolesti koje homeopatija naziva po svojoj nekakvoj terminologiji? Ne specifično. Ja koristim svu dijagnostiku koja je iz klasične školske medicine. To mi jako pomaže u mom radu, jer ako pacijent ima već dijagnoze, možemo vidjeti koliko je oštećen taj organ. Znači, prvo moramo utvrditi koji je uzrok bolesti, ako mogu u prvom, kako bih rekla, susretu, jer često ljudi dođu u više slojeva odjeveni pa nose i kapute i košulje i tako dalje i postepeno se tokom nekoliko pregleda skida i otkriva ta srž problema ili sloj. I kad se tako to na neki način ustanovi, onda možemo ići korak dalje. Zatim vidimo koliko je oštećen organ, da li je taj organ pun toksina, pa je potrebna i detoksikacija. Zatim gledamo uspostaviti meridijanski protok energije, što je kombinacija sad sa akupunkturom, i kad se sve to složi, onda još moramo uključiti faktor prehrane. Jer ako pacijentu smeta nešto i što jede, onda se i to mora educirati. To je zapravo cjeloviti pristup gdje čovjeka se promatra od psihičkog, psihogenog do somatskog. Točno, emocionalnog, mentalnog do somatskog. Znači, svaka bolest zapravo u svojoj osnovi sadrži sve te nekakve komponente. Točno. Zapravo bolesti utječe na čovjeka. Točno. Kompletno. Postoji li možda nekakva, recimo, kontraindikacija za primjenu homeopatske terapije? Nema kontraindikacija. Terapije. Veličina tog liječnika od prije 200 godina, doktora Hahnemana, je bilo u tome što je htio naći lijek koji pomaže, a nema kontraindikacije. Eto, slučajno je sam uzeo jedan pripravak i došao na ideju da bi tako mogao pomoći ljudima. Radilo se o kininu. Kasnije su se tako koristile, recimo, razrjeđivanje kamilice, pa su otkrili da djeluje protiv zubobolje kod djece. Dosta mojih pacijenata sad već to koristi i bez da im ja kažem, jer postoji u našim ljekarnama. Već na hrvatskom tržištu su sad registrirano nekoliko tih homeopatskih lijekova. Dolaze firme iz Njemačke, iz Švicarske, iz Kanade koje službeno imaju svoju farmakopeju prema kojoj se to radi i to se najnormalnije može kupiti u ljekarnama. Znači, nikakav bauk, nikakva panika. S tim da je ova metoda liječenja puno proširena u zapadnoj Europi, Engleska, Njemačka, Švicarska. Postoji homeopatske bolnice gdje se isključivo homeopatijom mogu pacijenti liječiti. U Njemačkoj Krankenkasse priznaje troškove tog liječenja. Znači, pacijent sam... zdravstveno osiguranje. Da, zdravstveno osiguranje. Kod nas su počele neke osiguravajuće kuće sad isto sklapati ugovore sa homeopatima. U početku sa liječnicima, a kasnije ćemo vidjeti kako će. Zapravo to biti. Jesmo sad dio Europe i trebamo pratiti te nekakve suvremene trendove, odnosno mogućnosti koje pacijentu pruža suvremeno saznanja. Temeljni postulat medicine je zapravo ne štetiti, pa je to na nekakav način ključno polazište i homeopatije. Evo, mi govorimo o nekakvim lijekovima, ljekovitim sredstvima, preparatima. Što su to zapravo homeopatski lijekovi? Jesu li to nekakve, obično ljudi imaju predodžbu o nekakvim tableticama koje su energizirane ili na nekakav način pripravljene, možete nešto da, o tome reći? Da, homeopatski lijek može biti u bilo kojem obliku kao i drugi lijekovi. Znači, postoje tablete
postoje granulice koje su jako praktične kod djece jer se radi o malim kuglicama koje se sublingvalno, odnosno ispod jezika, stave, rastope i dijete ima recimo lijek protiv prehlade ili protiv nekog upalnog stanja, grla i tako. Kako je osnova mliječni šećer, onda su ti ljekići slatki, pa ja često znam djeci reći da ćete dobiti bombon i oni su sretni kad dobiju taj lijek. Znači tu je već faktor ugode uključen, nema nekih neugodnih situacija. Koji put ono što ljude zna zbuniti je da u početku bilo kojeg prirodnog liječenja se simptom pojača. Znači ako nekog boli grlo, malo će ga jače boliti kad uzme lijek, da bi brže prošlo. Ako neko ima prijelom noge, malo će ga zaboliti jače, ali već u roku 2 dana možda više neće biti ni otoka. Modrica prođe zaista 60-70% brže i iz više primjera sam imala takvu situaciju i to je jako korisno. Znam da liječnici koji dođu iz Njemačke ili tako, nakon operacija očiju prepisuju homeopatski lijek, više puta su me zvali gdje se u Hrvatskoj može nabaviti da bi se ubrzao oporavak na dobrobit svih pacijenata, jel to nam je svrha. Kakva je situacija ukoliko čovjek zapravo zbog nekakvog svog kroničnog stanja bi ipak treba uzimati takozvane klasične lijekove? Da li je moguće kombinirati homeopatsku terapiju i uzimanje klasičnih lijekova? Da. Danas u svijetu sve popularnija integrativna medicina koja integrira, znači uključuje sve što može pomoći pacijentu. Ne samo homeopatiju, nego i masažu, i akupunkturu, i neke dijetetske preporuke i tako. Tako da to je pozdravljeno. Vi ste kazali da je zapravo već nekoliko preparata kod nas registrirano kao dozvoljeni lijekovi koji se prodaju službeno u ljekarnama. Njih, pretpostavljam, propisuje liječnik homeopat. Ne samo liječnik homeopat. Bilo koji liječnik ima pravo po svojoj savjesti propisati lijek koji pomaže pacijentu. Znam da već i neki, mislim u Zagrebu sam čitala uho, grlo, nos, specijalisti propisuju taj lijek koji se koristi za liječenje sinuzitisa. Imamo lijekove za liječenje rinitisa, za pomoć kod klimakterija i tih tegoba, a kako postoji 4000 lijekova, još ima je dug put da mi to sve zapravo legaliziramo. U Europi je puno jednostavnija legalizacija homeopatskih lijekova, jer tamo preko 70%, recimo u Njemačkoj i u Francuskoj, liječnika je educirano iz područja homeopatije. U Italiji je isto tako negdje oko 40-50%, u Hrvatskoj 0,4%. Znači, to je nekakav trend koji je zapravo za ostatak tradicionalnog načina edukacije, vrlo vjerojatno će se to u nekakvoj budućnosti promijeniti, uče to u pore, jer zapravo već je nekakav, tu, već je tu, pacijenti primjenjuju, odlaze vani i šteta je da tako naši pacijenti moraju otići u Austriju ili negdje. U austrijskim bolnicama vi dođete kod interniste i on jedan dan radi isključivo sa homeopatskim pripravcima ukoliko pacijent to želi. Ja? Tako da upoznala sam dosta mojih pacijenata kojih ima iz svih krajeva svijeta. Dosta je popularna u Južnoj Africi, u Indiji jako puno ima fakulteta, baš petogodišnjih za homeopatiju, a interesantno je da je majka Tereza donijela te bočice njemačkih lijekova dole i kako se s jednom bočicom može pomoći kod puno pacijenata, onda ona to koristila i 6 njenih sestara je završilo studij homeopatije da bi to sad naraslo na preko 150 fakulteta. Evo, znamo da u tradicionalnoj medicini treba proći nekakav određeni postupak i vrijeme da nekakav lijek dođe na tržište, znači da ga se proglasi kao lijekom. Kakva je situacija tu što se tiče homeopatskih lijekova? Pa u Europi puno jednostavnije i puno jeftinije nego u Hrvatskoj. U Hrvatskoj su se zbog neznanja oni koji odlučuju o tome u agenciji to proglasilo istim postupkom kao i za sve druge lijekove. Međutim, ne može se usporediti jer ono što je specifično za homeopatski lijek i zašto se dolazi do tih problema kod nekih ljudi koji nisu dovoljno educirani je da ukoliko je razrjeđenje veće od C na 12, što znači od 10 na 22 jedna supstanca lijeka i toliko kapi vode, više unutra nema supstance, recimo kamilice, kofeina ili nečeg, i onda moje kolege ne znaju što tu radi. Znači, u jednom trenutku iz područja kemije prelazimo u područje fizike i oni su izgubljeni. I sad je tu jedna bitka da dođe do promjene svijesti i da oni prihvate da voda može memorirati određene informacije, a da ta supstanca više ne mora biti u toj vodi. Evo, u tom kvantnom području koje je zapravo još uvijek u nekakvoj sivoj zoni istraživanja, postoji puno saznanja o tome, pogotovo naših stručnjaka, priznatih fizičara.
U pripremi ove emisije ste sa mnom pričali o zapravo kristalu vode koji je u svom nekakvom idealnom stanju vrlo lijep, simetričan, organiziran, a u nekakvim utjecajima okoline taj se kristal zapravo mijenja. Mi čak imamo nekakve fotografije koje to prikazuju. Možete li nam nešto reći o tome? Pa, Masaru Emoto je napravio cijelu tu seriju eksperimenata i snimio je kristale vode ukoliko je voda izložena nekim ugodnim informacijama, molitvi na primjer, zahvali, nekom blagoslovu, lijepim riječima i tako, i harmoničnoj muzici, jel? A s druge strane psovkama, heavy metal i nešto slično. I došlo je do toga da zapravo se te krasne pahuljice vode koje zaista gledaju kao pahulje promijene u neko ružnu substancu sličnu blatu. Rađeni su eksperimenti i na životinjama. To je dokaz za one koji sumnjaju da je homeopatija placebo. Krave daju puno veći urod ukoliko se liječe homeopatskim lijekovima, na primjer, nego nekim klasičnim. To je dokaz, dakle, da placeba niti nema. Homeopatija se može primjenjivati već kod fetusa, novorođenčadi. Jedan kolega u Danskoj je napisao cijelu knjigu i ima cijeli spektar dobrih slučajeva. Kod one djece kojima je naškodilo cjepivo, u homeopatiji možemo poništiti jedan dio tog štetnog utjecaja, tako da on se bavi s tim područjem. To je jako, jako široko područje i rezultati su jako dobri. Na nekakav način, da ne predstavimo baš homeopatiju toliko revolucionarno, vrlo vjerovatno i ona ima neka svoja ograničenja kao i sve na nekakav način u ovome našem svijetu, jer smo zapravo premali u odnosu na saznanja koja zapravo otkrivamo. Koja su ograničenja u homeopatskom liječenju? Kad homeopatija kaže još uvijek ne znam ili ne mogu? Ovako, vrlo rijetko, ali što ograničava homeopatiju? Otrovi i jači lijekovi. Znači, oni lijekovi kao što su antibiotici, kortikosteroidi, citostatici, ukoliko pacijent to koristi, onda je učinak homeopatskog lijeka puno smanjen. On se može primijeniti, može se istovremeno koristiti. Postoje dokazi da tako čak i injekcije od imele pomažu kod slučaja karcinoma. Ali jako je teško kombinirati i utjecati kod tih lijekova i to bi se baš specijalisti tim trebali pozabaviti, jer ukoliko je neki toksin u tijelu, onda je homeopatija vrlo, vrlo spora. Znači, postoji način da se zapravo organizam detoksicira, oslobodi takvih otrova, što je onda preduvjet za nekakvo liječenje. Točno. Nije preduvjet, ali može ubrzati pozitivan efekt homeopatskog lijeka. Na neki način homeopatska kuglica je ko neko ko vas gurne niz toboga da vi počnete proces iscjeljenja i pomaže vam u tome i ubrzaje taj proces, ali ipak ovisi o vitalnoj sili tog organizma. Ako neko dođe prekasno u terminalnoj fazi, onda ni homeopatija ne može napravit ću ponekad, da, ali mislim to ovisi o puno faktora. Nažalost, puno je šarlatanskog liječenja, puno je načina gdje su ljudi zapravo prevareni iz nekakvih različitih motiva. Da ne bi homeopatija stekla takav nekakav dojam, mislim da ona zavređuje nekakvo mjesto uz konvencionalnu medicinu. Paralelno, možemo na nekakav način gledateljima pojasniti koja je to mistika. Mi znamo da antibiotik djeluje tako da ubije između ostalog i patogene bakterije, učini i ono što je štetno, pa mi tražimo veću korist. Koji je učinak tog homeopatskog liječenja? Kad mi prepoznamo prve dobre učinke, koliko traje to liječenje? To liječenje vam ovisi o brzini lijeka. Dakle, u homeopatiji postoje lijekovi koji se rade od biljaka, minerala itd. i svojstva minerala, recimo iz periodičkog sustava, utiču na brzinu tog lijeka. Pa će jedan natrium kloratum, dakle kuhinska sol, djelovati jako sporo u liječenju simptoma kao što je glavobolja. Moćan je vrlo, ali treba pacijenta pripremiti da bude jako uporan. Dok će neki lijekovi kao apis koji se dobiva od pčele, kao arnika montana koja ubrzava cijeljenje sportskih ozljeda, ruta koja ubrzava istegnuća na tegnuća, djelovati u roku par sati. Imate lijekove protiv gripe koji djeluju doslovno za par sati kad pacijent osjeti da dobiva. I to ima u našim ljekarnama za kupit, oksilokokcinum, naturokokcinum, flurilif i tako, koji djeluju već za par sati i vi ne morate proći odležati onih tjedan dana, već za 2-3 sata ste na nogama. Odlično. S obzirom na dob bolesnika, obično kažemo da mladi organizmi još nisu na nekakav način dozreli u nekakvoj svojoj funkciji. Postoji li homeopatija drugačije orijentirana sa principima liječenja prema djeci
odnosno prema starijima? Ne, ne, ne. Organizam je organizam i na sličan način se liječi i dijete i odrasla osoba i životinja. Znači moramo naći uzrok i pogurati ono što je zdravo, da radi zdravije, da popravi taj organizam. Jer nije da liječnik ne liječi, nego stvara uvjete da bi došlo do iscjeljenja. Na nekakav način, možemo li dati nekakve primjere konkretnih bolesnih stanja gdje je homeopatija imala, odnosno gdje homeopatija još uvijek ima ili će imati prognozu dobrog liječenja, gdje je to zapravo sigurno, gdje pacijenti to mogu osjetiti? Kako se ne, pa čak su u Vatikanu izdane neke knjige gdje se preporučuju neka stanja za liječenje homeopatije gdje ona ima više rezultata nego ne. Tako da evo, kod alergija, kod neurodermitisa, kod tih ozljeda se vani jako puno koriste sportaši. Pa onda kod svih drugih stanja kao što su hormonske promjene, problemi sad kod mladih, puno ima problema sa štitnjačama, stresa, kod nekih tjeskoba, daju se preparati i kod treme pred ispit, kod treme ako pacijent ima tremu recimo na pozornici ili nešto. Znači cijeli dan spektar i psiholoških i fizičkih problema, kod impotencije, prostatitisa, čišćenje genitourinarnog sustava, cistitisa i tako. Ima stvarno jedan cijeli spektar tih stanja koje jako su dobri i brzi rezultati. Kad baš ono pacijent recimo bude 2 godine na antibioticima, ništa ne pomaže, dođu kod mene ili kod nekog sličnog i zaista uspijemo pomoći, ali postoje neka pravila. Dakle, u homeopatiji mi radimo po Heringovim doktora Heringa, zakonima iscjeljivanja, i onda pacijenta morate upoznati. Prva faza 45 dana, pa onda sljedeća faza, to je jedan period kako se obnavljaju stanice i čisti. To su ciklusi prirodni koji prirodni zapravo... Prirodni ciklus, evo, treba edukacija. Patija potiče zapravo na nekakav način organizam koji ima sposobnost samo zacijeljenja ili samo ozdravljenja da na nekakav način to postigne. Evo, pričali smo o bolestima i bolesnim stanjima, međutim, medicina ima i onaj svoj ljepši aspekt, to je preventiva. Pretpostavljam da je i ona u homeopatiji prisutna kao takva. Postoje li možda nekakva homeopatska načela ili možda preparati koji će djelovati preventivno da se bolest na nekakav način ne dogodi? Postoje, međutim tu se sad homeopati sukobljavaju, jer uvijek je princip u homeopatiji da se koristi što manje lijeka, pa je jedna skupina homeopata zato da se samo kad nastupi problem intervenira, a druga je ipak za edukaciju pacijenta i da se pacijenti educiraju da može se prevenirati stanja kao što su recimo pred gripu, pred alergiju se mogu davati neke terapije nekoliko mjeseci prije. Jer nemojte zaboraviti da se principi homeopatije koriste u školskoj medicini. To je proces recimo cijepljenja, odnosno imunizacije, gdje se sa velikim razrijeđenim supstancama i desenzibilizacije isto. Znači i školska medicina koristi iste principe koje je uzela iz homeopatije, samo možda ne zna da je to. Zapravo homeopatski princip. Eto to. Ljudi vrlo često kući skladište nekakve lijekove koji mogu biti bezreceptni, receptni, bilo kako. Postoji li možda nekakav savjet homeopata da kući ima nekakve preparate koji bi bili homeopatska kućna ljekarna? Bravo, to vam vani postoje mali kućni setovi. Engleska kraljica svugdje putuje i sama sebi ordinira te lijekove. Postoje mali tečevi za mame, za bebe i tako. Za akutnu, takozvana akutna stanja u homeopatiji ima jedan set oko 30 lijekova koje možete koristiti i pacijenti se sami educiraju kod prehlade, kod upale, kod mučnine, kod putovanja i tako. Kod nekih stanja kako mogu intervenirati, kod križobolje, kod išijaza, kod pretjeranog rada u vrtu kad se ne može maknuti, eto, kod gripe, kako sam rekla, i kod nekih drugih akutnih, kod glavobolje. Jel? Tako da zaista postoje već setovi koji se mogu kupiti gotovi u kod proizvođača, kod tvornice. Zapravo pomože se, ne mora doći do liječnika, ali ima se nekakav savjet u vezi toga. Evo, mi smo napravili nekakvu anketu među našim građanstvom da čujemo koliko oni zapravo poznaju homeopatiju i što zapravo misle o tome, pa ćemo to na nekakav način pogledati što kažu. Jel znate što je homeopatija? Ste čuli za to? Jesam. Jesam, ali ne vjerujem u te stvari. Otprilike znam, ali ne znam detaljno što je homeopatija. Homeopatija je jedan holistički pristup liječenju gdje je obuhvaća, znači, i psihu, i mentalno, emocionalno i fizički nivo, gdje je na jedan skroz prirodni način preparati se rade od biljaka, životinja, zmija, svega i svačega. I stvarno, mislim, ja to primjenjuju od 98. godine i ne da sam prezadovoljna. Ne znam. Ne.
A koliko ste skloni prihvatiti i koristiti prirodne lijekove? Pa čujte, ja uvijek prihvaćam te, ali nije mi toliko potrebno jer imam druge sjećane smetnje, pa moram biti tablete za tlak, pa moram biti metafarin, tako dalje. To da. Ja to i uzimam, samo prirodne lijekove. Ne, imam dosta ti lijekova koje pijem radi srca, radi ovoga i onoga. Pa vjerojatno bi prije nego ove tvorničke, što se ono kaže. O, dosta. Znači, vjerujete u prirodne načine lijekove? E, vjerujem i to više puta i kupim. Pa, zašto ne? Jel vjerujete u prirodne načine liječenja? Ne, naravno. Vjerujem, samo mi se čini da puno sporije se liječi sa tim. Ja, mislim, prirodne, drugo je prirodne stvari, drugo je homeopatija. A jeste imali neka iskustva možda s prirodnim lijekovima? Pa, jesam neka. Nešto. Sad se ne mogu točno sjetiti za šta sam uzimao, ali pomoglo je. Za ono što sam uzimala homeopatiju, to su bila izlječenja za recimo neke probleme koji su bili i prije 40 godina. Često sam rekla koliko godina imam, jako puno, jel? Tako da, mislim, ja zaista, to nije agresivna metoda, to je zaista suptilna vibracijona metoda i ja bi od srca svakome preporučila. Dobra. Jer sve gledam na prirodnoj bazi da i jelov, recimo, i voće, povrće i to sve. Ali koliko je to korisno, ja imam osjećaj da je to okej. Pa koristim ih već. Koristim. A na kojoj bazi? Na bazi nekih čajeva i tako. I ovo sam inače skeptičan i ja ne vidim ništa. Sve je to jako dugoročno i dugotrajno, tako da, ne znam. Probala sam. Jedino ima one kapi koje su, kako se reču, za hitnu pomoć. Ono, ta mješavina. To vam je okej. Okay. To mi je još okej, okay, ali... Te da se pored toga treba pridržavati tradicionalne medicine? Pa ono što ću kazati, svako po svom vlastnom izboru, ali ne bi puno pričala, samo znam da ima svugdje prevara, tako i kod onih ljudi koji rade homeopatiju. Ne, nisam ni protiv jedne. Svakom mora sebi naći šta mu odgovara, šta paše u ono što vjeruje. Pa neka proba. A treba, toga se pridržavam. Šta mi god dade doktore, to ja trošim. Ha, ja mislim da treba. Hvala. Medicinu i plus ovo. Zašto ne? Mislim da je sve što je od prirode dobro. Homeopatija, rekli ste da ima i svoj preventivni učinak. Mi smo grad sporta, na nekakav način potičemo sportsko ponašanje da. Koje je uspjeh zdravlja, odnosno put k nekakvom zdravlju. Koliko homeopatija ima dodirnih točaka, odnosno koliko utječe ili može pomoći sportašu? Apsolutno. Zamislite sportaša koji ne može proći doping kontrolu ili koristio neki lijek. Ako se liječi homeopatijom, takvih problema nema. Drugo, ubrza jako puno oporavak mišića, tetiva, kosti, stanica. Može raditi krasnu detoksikaciju limfe, znači organizam koji je pročišćen, koji nema toksine u sebi, radi brže, bolje, jače, ima bolje rezultate, ima dosta sportaša sa vrhunskim rezultatima koji dolaze i koriste te lijekove jer oni puno putuju, susreću se vani sa tim liječenjem. Popularna je homeopatija i u Rusiji i dakle u Americi i svukuda i onda se oni sreli takvu metodu liječenja i traže baš mene ili nekog sličnog. Evo, odlično je da smo na nekakav način uspjeli predstaviti i ovaj dio pristupa bolestima. Zapravo prirodni način je uvijek odnosno kvalitetniji jer držimo se temeljnog postulata ne škoditi. Ovo je jako široko područje i dali smo samo nekakve osnovne crte pacijentima. Vjerujem da će oni moći potražiti pomoć kad im na nekakav način to bude potrebno i po ovim principima. Doktorice Žamić, hvala vam na vašem gostovanju. Vjerujem da smo bili informativni našim gledateljima. Molim, hvala vama što ste me pozvali. Poštovani gledatelji, bila je to još jedna emisija Bez uputnice. Zahvaljujem na gledanju i najavljujem naše druženje za 14 dana.